dobar dan ja sam ognjena dobrodošli na moj kanal umjetnost življenja danas ćemo razgovarati o suovisnosti znači što u suovisnost je kako razumjeti suovisnost i kako znate da li ste suovisni Pokušat ću nekako možda vam to praktičnije plastičnije predočiti ono što već znate ako me pratite ako me pratite hvala ako ne, pretplatite se. Ovaj, ono što već znate, ja sam već pričala o tomu kako nije vaš problem narcis, odnosno nije vaš problem što ste vi u odnosima s narcisima. U komentarima, čak i nedavni komentar je osoba kaže da sam, kako je magnet za narcise, za psihopate, u biti za cjelokupni klaster B. Ono što ja želim da svi razumijemo jest da... Ako je to slučaj, nije problem, znači nisu problem ti ljudi unutar klaster B, koji nekako se kače za vas, ajmo to tako reći, i ako znači, u, u životu imate tu neku emotivnu povijest odnosa s narcisima, u biti vaš problem je što ste suovisni, što znači da šta praktično znači suovisnost praktično znači da vi ste u nekim odnosima kojima zapravo ne znate reći ne mislim da je to jedan od velikih problema suovisnosti znači imate problem reći ne a šta znači zapravo reći ne reći ne znači povući jasnu granicu pazite granica je uvijek bitna zato što granica određuje znači, tko smo mi granica određuje gdje završavamo mi i gdje počinje druga osoba e, vi kada ste suovisni va, ta granica je vrlo vrlo propusna i kroz tu propusnu granicu znači u vas uđe svakakav toksicitet i zapravo vi se zatrujete kroz te neke odnose koje želite stvarati, vi zapravo se zatrujete i čak uh, ako to traje duže, zapravo uh, na neki način u vaš život uđe svoje vrsni kaos toksiciteta. A šta znači suovisnost? Suovisnost znači da uh, u biti, uh, po meni suovisnost je samo posljedica E, jedne e, beskrajne usamljenosti koja je u nas usađena još u ranom djetinstvu znači od e, osoba koje su skrbile za nas zapravo od osoba koje su nas trebale naučiti e, da nikad nismo sami i koje su nas isto tako trebale naučiti da smo e, sami kao takvi dovoljni e, Šta to znači? To znači da u biti suovisno će se uvijek razviti kod djece koja su odrastala u na neki način nezdravoj obitelji. Šta to znači? To znači da ili se radilo o narcisoidnim roditeljima ili jednom roditelju ili o baš toksičnoj obitelji, obitelji sa ovisnostima ili čak emotivno hladnoj obitelji. Znači, ta neka emotivna odsutnost i ta neka emotivna hladnoća njima se uvijek pridaje nekako, ako mene pitate, premalo Pažnje. Šta znači emotivno hladna distancirana obitelj? To znači da na površini i na očigled obitelj je apsolutno funkcionalna. Jako često emotivno hladne obitelji su zapravo čak jako dobro društveno etablirane. Često se tu radi o iznimno uspješnim ljudima. Međutim, to su roditelji koji svojoj djeci ne pružaju ljubav i nježnost. Da su ljubav i nježnost nužni za zdrav razvoj, čak i za opstanak, dokazuje pokus koji su radili u rusiji nakon drugog svjetskog rata znači oni su u sirotištima e, imali su jednu skupinu djece e, koju su e, dojenčadi e, koji su samo samo hranili znači pazili su da su ta dojenčad e, nahranjena i presvučena međutim nije im se davala uopće e, uopće im se nije davala nikakva emotivna komponenta. Znači, tu se djecu nije uzimalo u ruke, nije ih se mazalo. Čak sad, sad onako, i sad ja malo govorim na pamet, mislim da to čak nije bio pokus, nego je takva bila situacija u sirotištu, stvarno ne znam. Uglavnom, znači, vi imate skupinu dojenčadi koja dobiva hranu i e, presvučena je znači na toplom je međutim ne dobiva nikakvu ljubav i e, ta dojenčad su pokazala iznimno visoku stopu smrtnosti znači oni su jednostavno umirali bez ljubavi tako da e, ljubav nježnost bliskost su iznimno potrebni nama kao znači nama ljudima ljudima kao vrsti osobito znači u tim nekim ranim fazama odrastanja znači emotivno hladna obitelj je obitelj u kojoj nema ljubavi i e, nježnosti znači u svim ovim oblicima znači obitelji u svim ovim formama e, dijete postane kondicionirano naime šta dijete nauči dijete nauči da e, ga se e, da ljubav nije bezuvjetna i dijete nauči da e, treba dati da bi dobilo odnosno da, se treba, da treba se ponašati na određeni način i da treba biti, biti na određeni način kako bi zapravo ih roditelji voljeli tako da de facto mi imamo situaciju u kojoj dijete stimulira roditelja na ljubav znači ljubav, ljubav ne dolazi sama po sebi i to dijete zapravo nauči da se ljubav uvijek mora zaslužiti i to dijete slijedno znači odraste u odraslu osobu koje odrasla osoba koja ne zna biti nego zapravo samo zna činiti i smatra da tim činjenjem će postići znači sve rezultate a samim tim i ljubav E, to je ono što ja znam govoriti, zašto se nama i događaju te stvari, zato što smo marljivi. Znači, mi smo naučili zalagati se i dati se i činiti sve znači, za tu neku ljubav. Međutim, e, ljubav ne funkcionira na taj način. Znači, e, osobe nas, drugi ljudi... Znači, pogledajte u biti i vi sami sebe kad nekog volite. Znači, da li vi volite osobu zato što ta osoba nešto čini ili vi jednostavno volite tu osobu? znači, poanta je ljubavi da vi jednostavno volite. I vi volite osobu takva kakva je. Su ovisnici pokušavaju stalno riješiti tu enigmu ljubavi i oni stalno znači, pokušavaju dobiti tu ljubav koja je njima izostala znači, u tim formativnim godinama. Međutim, činjenjem to ne dobivaju i kao rezultat oni imaju taj jedan ogroman osjećaj usamljenosti. Zapravo njima stalno, stalno nešto nedostaje. Ali ono što njima istinski nedostaje je zapravo samoljublje. Jer o čemu se radi? Korijen suovisnosti u tomu, zapravo osnov suovisnosti u tomu da Suovisnik ne voli sebe zato što ne umije voljeti sebe. A zašto suovisnik ne umije voljeti sebe? Zato što suovisnika niko nije naučio na ljubav. Jer pazite, kako dje... gledajte djecu, kako djeca uče. Djeca uče o oponašanjem, imitiranjem. I sad, ako ste vi odrastali u obitelji bez ljubavi bez obzira koja je, koja je vanjska forma te obitelji znači ako u vašoj izvornoj obitelji ne postoji ljubav vi niste imali šta oponašati i slijedno vi nikad niste naučili voljeti sebe ali šta ste naučili naučili ste da ako činite određene stvari ta ljubav će vam doći po zasluzi. Zapravo je to ljubav pod navodnicima. Znači, vi ste naučili stimulirati druge ljude da vam daju taj osjećaj ljubavi. I vama ljubav znači dolazi izvana i to vašom stimulacijom. Kada na drugu stranu ove jednadžbe vi stavite klaster B, pogotovo narcisoidni poremećaj ličnosti, vama će biti jasno zašto ste vi kao suovisnik savršeni komplement narcisoidnom partneru. Jer šta je narcisu nasušno potrebno? Stalna stimulacija i osoba koja će se stalno baviti njom, odnosno njime. I kao takvi, narcisi su ovisnik, stvore jednu a, toksičnu i neraskidivu vezu zato što su jedno drugome nasušno potrebni međutim ono što je bitno raz za razumjeti jest da ovaj odnos nije zdrav ovaj odnos je toksičan znači i sa strane narcisa i sa strane suovisnika i slijedno ovaj odnos neće voditi dobromu i to su vam one one dramatične veze oni, oni, one, oni dramatični prekidi teatralna pomirenja i slično znači to je uvijek obilježje toksičnih odnosa i šta je tu zapravo jako veliki problem zašto, zašto suovisnik ne može se osloboditi narcisa zato što a, narcis učini da se suovisnik osjeća posebno i vrijedno. I suovisnik zahvaljujući tom osjećaju zapravo izvana dobije znači, osjećaj da je ipak dobra i vrijedna osoba i poništi se taj bez, osjećaj beskrajne usamljenosti koji suovisnik zapravo ima ali rješenje suovisnosti nije toksični odnos koji će prikriti osjećaj usamljenosti, rješenje suovisnosti je u prevazilaženju tog osjećaja usamljenosti kroz ljubav prema sebi. Znači, ako ste suovisni, ono što je ključno za vas jeste da zavolite sebe. A kako ćete zavoliti sebe, tako što ćete upoznati sebe. Prvi korak ka liječenju suovisnosti ovisnosti je zapravo pogledati u sebe i upoznati sebe i vidjeti ko mi zapravo jesmo jer e, sva ljubav koja je nama potrebna je zapravo u nama. Međutim e, nažalost niko nam do sad nije pokazao kako ju naći. Ali nekako se tu a, doći ćemo i do toga. Evo to, toliko znači u nekom uvodnom uvodnoj priči o suovisnosti Hvala vam na ovom razgovoru i na vremenu. Hvala vam što me pratite. Ako me ne pratite, pretplatite se na moj kanal. Odslušajte reklame, za to vam hvala. Ostavite komentare. Ostavite pitanja ako ih imate. Ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!